Kratka povijest Vojvodine. Stoljećima su u Vojvodini živjeli različiti narodi, Hrvati, Mađari, Srbi i drugi. Iako Srbi kažu da je Vojvodina njihova, oni su u Vojvodini bili manjina sve do sredine 20. stoljeća. Ipak, od 1849. do 1860. postojala je tvorevina zvana Srpsko vojvodstvo i Tamiški Banat. To područje bilo je pod neposrednim nadzorom Austrije. Vojvodstvom je upravljao austrijski guverner sa sjedištem u Temišvaru, gradu u rumunjskom dijelu Banata. Službeni jezik u vojvodstvu bio je njemački, a koristio se i ilirski, Hrvati bi rekli hrvatski, a Srbi srpski jezik. Austrija je krajem 1860. ukinulo srpsko vojvodstvo i priključila ga Ugarskoj, to jest Mađarskoj. O srpskom vojvodstvu možete naći podatke na web stranici hr, wikipedia.org, članak, Vojvodina, poglavlje, povijest, podnaslov, počeci autonomije. Na istoj web stranici hr, wikipedia.org, u članku, Srpsko vojvodstvo i Tamiški Banat, podnaslov, stanovništvo, nalaze se rezultati popisa stanovništva tog područja iz 1850. / 1851. godine. Najbrojniji narodi bili su Rumunji, 347.459, i Nijemci, 335.080, zatim Srbi, 321.110, Mađari, 221.845, pa Bunjevci i Šopci, 62.936. Od ostalih naroda bili su tu još Rusini, Slovaci, Bugari, Židovi, Romi, Česi, Hrvati, Grci i Sincari. Hrvata je bilo 2860. Kada zbrojimo sve zajedno, Vojvodina je tada imala 1.396.888 stanovnika. Srbi su bili treći narod po brojnosti s oko 23% udjela u stanovništvu Vojvodine. Toliko o srpskom vojvodstvu. Srbi u njemu nisu bili najbrojniji narod. Sjedište vojvodstva nije bilo u nekom većinski srpskom gradu, već u Temišvaru, u rumunjskom dijelu Banata. Na čelu vojvodstva nije bio srpski vojvoda, već austrijski guverner. Srbi su postigli nadpolovičnu većinu u stanovništvu Vojvodine tek 1948. godine. Naime, krajem Drugog svjetskog rata i neposredno nakon njega Titovi partizani iz Vojvodine su protjerali nešto manje od 300.000 Nijemaca. Prema popisu stanovništva iz 1931. Vojvodina je imala 1.624.158 stanovnika. Narod se tada izjasnio ne po nacionalnosti, već po materinjem jeziku. Srpskim jezikom govorilo je 613.910 stanovnika ili 37,8%. Njemačkim jezikom govorilo je 328.631 stanovnik ili 20,2% stanovnika Vojvodine. Prema popisu stanovništva iz 1948. Vojvodina je imala 1.663.212 stanovnika. Srba je bilo 841.246 ili 50,6% stanovnika, dok je broj Nijemaca pao na 31.821 ili 1,9% stanovništva. U odnosu na 1931. Nijemaca je 1948. u Vojvodini bilo manje za 296.810 ljudi. Broj Srba u Vojvodini u istom razdoblju povećao se za 227.336 pripadnika. Povećao se i broj Mađara između 1931. i 1948. za 52.756 pripadnika. Malo je porastao i broj Hrvata u koje su se tada računali i Bunjevci i Šokci. Sve zajedno, njih je 1948. bilo 134.232 ili 8,1% stanovništva Vojvodine. U drugoj polovici 20. stoljeća nastavio se povećavati broj Srba u Vojvodini, dok je broj ostalih naroda stagnirao. Dio Hrvata i Bunjevaca, oko 33.000, protjeran je iz Vojvodine za vrijeme Domovinskog rata u Hrvatskoj 1991. spojnica 1995. Prema popisu stanovništva Vojvodine iz 2002. ona je imala 2.031.992 stanovnika. Od toga je Srba bilo 1.321.807 ili 65,05% stanovništva, Mađara 290.207 ili 14,28%, Hrvata 56.546 ili 2,78%, Bunjevaca 19.766 ili 0,97%, a Nijemaca samo 3.154 ili 0,16% stanovništva Vojvodine. Podatke o popisima stanovništva Vojvodine možete naći na web stranici shwikipedia.org,
Članak, demografija Vojvodine, podnaslov, popisi stanovništva u Kraljevini SHS i Kraljevini Jugoslaviji, te podnaslov, popisi stanovništva u Vojvodini od 1948. godine. Tako se doseljavanjem Srba u Vojvodinu i protjerivanjem nekih naroda, posebice Nijemaca i dijela Hrvata, promijenila etnička slika Vojvodine u drugoj polovici 20. stoljeća. Srbi su tada postali većinski narod u Vojvodini. A tko je sve vladao Vojvodinom tijekom povijesti? Od 6. do 12. stoljeća pojedini dijelovi Vojvodine bili su pod vlašću Bizanta, Bugara i Franaka. Srijem je kraće vrijeme u 9. stoljeću bio dio države kneza Ljudevita Posavskog, Posavska Hrvatska. Zapadni Srijem je u 12. stoljeću bio dio Hrvatske kraljevine Slavonije. Ugarski, mađarski kraljevi potpuno su zauzeli Vojvodinu do 12. stoljeća i vladali njome idućih oko 400 godina, sve do turskog osvajanja Vojvodine u 16. stoljeću. Turski sultani vladali su većim dijelom Vojvodine veći dio 16. stoljeća te do 1699. Istočni Srijem i Tamiški Banat ostali su pod Turcima do 1718. Turci su vladali manjim ili većim dijelom Vojvodine oko 200 godina, to jest od 16. do 18. stoljeća. Austrijska uprava u Vojvodini bila je od mira u Srijemskim Karlovcima 1699 pa sve do Austro-Ugarske nagodbe 1867. Austrija je vladala Vojvodinom 168 godina. U razdoblju 1849. spojnica 1860. postojalo je srpsko vojvodstvo i Tamiški Banat, ali Srbi u tom vojvodstvu nisu imali vlast, već je bila austrijska uprava. Od Austro-Ugarske nagodbe 1867. pa sve do sloma Austro-Ugarske 1918. Vojvodina je bila pod Ugarskom, mađarskom vlašću, što je 51 godina mađarske uprave. Zajedno s onih oko 400 godina vladanja ugarskih kraljeva nad Vojvodinom od 12. do 16. stoljeća, to je ukupno oko 450 godina mađarskog vladanja Vojvodinom. A Srbi? Oni su vladali Vojvodinom za vrijeme prve Jugoslavije, od 1918 do 1941, što je 23 godine. Za vrijeme drugog svjetskog rata Srijem do Zemuna bio je u sastavu ustaške NDH. Bačka je bila pod mađarskom okupacijom. Banat je bio posebna oblast kojom je upravljala njemačka nacionalna manjina, ali se Banat ipak formalno računao kao dio Srbije. Vojvodina je ponovno došla u sastav Srbije 1945. i ostala je u njezinu sastavu do danas, 2025. To je 80 godina. Zajedno s one 23 godine srpskog vladanja Vojvodinom za prve Jugoslavije, od 1918 do 1941, to je ukupno 103 godine srpskog vladanja Vojvodinom. Podatke o vladanju pojedinih naroda i država nad Vojvodinom našao sam u članku Vojvodina, poglavlje, povijest, na web stranici hr, wikipedia.org. Mađari su vladali Vojvodinom oko 450 godina, Turci oko 200 godina, Austrija 168 godina. Svi oni vladali su Vojvodinom dulje od Srba, 103 godine. Osim toga, sve do 1948. Srbi su bili manjina u Vojvodini. Imaju li Mađari, Turci i Austrijanci pravo reći da je Vojvodina njihova? A Hrvati? Oni su starosjedioci u Vojvodini od 7. stoljeća. Za vrijeme Austro-Ugarske cijeli Srijem do Zemuna bio je dio Hrvatske. Hrvati Šokci i danas žive u Srijemu. Prema tome, mogu li Hrvati reći da je Srijem do Zemuna njihov, kao i dio Bačke gdje žive Bunjevci i Šokci? Hvala na gledanju ovog videa.